Htjeli ste me vidjeti, šefe? Emanuel, dođi, sjedi. Kako ti dan prošao? Pa, prodali su nekretninu kod kružnog toka nekoj babi. Emanuel, imam loše vijesti za tebe. Vidiš, naš budžet se iznimno smanjio od kad smo zadnji put pričali, ti i ja. I bojim se, zapravo ne bojim se ničega osim svoje žene, ali bojim se da kako bi te morao otpustiti. Ali zašto? Jednostavno nemam više novaca da platimo sve radnike, a već sam stavio i kuću i stan i vilu pod hipoteku, pa čim se mogućnosti napusti zgradu. Jeste li za okladu? Molim? Pa, okladu. Ako pobjedim, nećete me otpustiti, čak ćete mi uduplat plaću. A ako izgubim, spreman sam napustiti zgradu. Daj, molim te, već sam te otpustio i sad ti ovdje nešto... Ko bi rekao da se tako velik čovjek kao vi boji tako male beznačajne oklade? Očekivao sam više od vas. Prihvaćam tvoju okladu. Malo ekstremno, ali prihvaćam. Ako želiš posao, moraš se boriti za njega. Idemo dalje. Pobjedio sam. Kako? Ozljeda na radu. Halo, 112? Da, imam situaciju ovdje. Ozljeda na radu. Da. Kako ću platit? Nazovite banku. Recite više na to.